koji se prošle godine u Hrvatskoj provodio kao dio pilot projekta GONG-a s ciljem uključivanja građana u donošenje gradskog proračuna. Institut za javne financije izdao je znači, newsletter, odnosno glasilo i prezentiralo je rezultate kojim su istraživali otvorenost proračuna županija, gradova i općina za studeni 2014. ožujak 2015. godine, gdje je grad Pazin označen kao izrazito transparentan grad. O tome svjedoči i priznanje koje je grad Pazin dobio od instituta. U Istarskoj županiji tu su ocjenu dobili još gradovi Pula i Buzet, što znači da su svi dokumenti koje istraživanje zahtijevalo objavljeni na web stranicama gradova. Grad Pazin nastavlja s uključivanjem građana u izradu gradskog proračuna za 2016. godinu. Kroz Pazin proračun dobivamo i pokušavamo educirati građane i građanke grada Pazina o tome što to proračun jest, na koji se način proračun puni i na koji se način proračun znači, kasnije i troši. S današnjim danom otvoren je javni poziv građanima Pazina za slanje prijedloga malih komunalnih akcija za koje žele da se financiraju u njihovim mjesnim odborima tijekom 2016. godine, bilo da je riječ o gradnji, uređivanju ili održavanju manjih objekata. Tijekom 7. mjeseca ćemo u gradskoj upravi analizirati sve prispjele projekte i prijedloge komunalnih akcija, da bi onda u rujnu mjesecu, kao i prošle godine, organizirali rasprave po mjesnim odborima na kojima ćemo predstaviti sve pristigle prijedloge komunalnih akcija i na kojima će se onda glasati o komunalnim akcijama koje će biti uvršteno u proračun za 2016. godinu. Javni poziv građanima za prijedloge malih komunalnih akcija traje do 31. srpnja. Prijedlozi se šalju putem obrasca koji se može podignuti u gradskoj upravi, a objavljen je i na web stranicama grada.